Prvo ću reći nešto. Prvo ću nešto reći o europskom kontekstu ERIH-ova. Šta je zapravo ERIH? To je novi mehanizam za provedbu DEPA, digitalnog europskog programa. To jest mehanizam da za digitalizaciju i digitalnu transformaciju gospodarstva i društva. To je zapravo jedan politički okvir koji je donesen negdje 2020. godine. Dakle, ERIH je jedna nova priča na sceni Europske unije. Glavni je cilj pri tome transformacija europskog industrijskog ekosustava. Dakle, ovdje je naglasak na industrijski ekosustav, a ERIH-i su, ja bih rekao, podskup toga ekosustava koji će sa svojom inovacijskom komponentom na neki način ubrzati tu transformaciju. Nama je naravno zanimljiv evropski, ali još više evropski kontekst, hrvatski kontekst koji je opet naravno povezan sa evropskim kontekstom. Kad govorimo o ovom kontekstu hrvatskom, onda zapravo razmišljamo o oporavku gospodarstva, odnosno, ja bih rekao, radije reindustrializaciji kao pojmu koji se nekako u zadnje vrijeme zaboravlja, a zapravo oporavak je reindustrializacija. Na koji način? Kroz primjenu novih tehnologija za postizanje konkurentnosti i produktivnosti. Ovdje je već prethodno rečeno da su te nove ključne tehnologije na koje smo mi fokusirani, umjetna inteligencija, računarstvo visokih performansi i kibernetička sigurnost. Naravno, koordinator projekta će još dodatno reći o nekim drugim tehnologijama koje ćemo mi također koristiti kao usluge u našem projektu ERIH Robo Hub +++. Šta zapravo postižemo ovim novim tehnologijama i što želimo postići? Želimo postići to da optimiramo proizvodne i radne procese, da ih učinimo učinkovitim, efikasnim. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je naoružati radnike novim vještinama, novim znanjima, jer na taj način oni postaju i kreativniji, inovativniji i doprinose podizanju tehnološke razine poduzeća u kom rade. Pri tome, naravno, moramo svakako imati u vidu da reindustrializaciju moramo provoditi na ekološki prihvatljiv način, imajući u vidu potrebu za ublažavanje klimatskih promjena i zaštitu okoliša i prirode. I isto tako etički prihvatljiv način, uvažavajući sve pozitivne ljudske stečevine i civilizacijske stečevine. Pri tome, naravno, ne smijemo doći u situaciju, Hrvatska je mala zemlja, ali moramo biti svjesni toga da tehnološki napredak ne ugrožava društveni napredak. Koje su pretpostavke kad razmatramo ERIH-ove kao mreže na nacionalnoj i široj razini? Prvo, ispravna percepcija digitalne transformacije, koja onda zapravo implicira pozitivne društvene transformacije. Svaka ozbiljna transformacija je sama po sebi kompleksna u sektorskom, tehnološkom i organizacijskom smislu. Kod nas je situacija možda malo specifična, jer mi imamo veliki broj naših malih i srednjih poduzeća koja su na relativno niskoj razini tehnološke spremnosti. Dalje, pretpostavka je da smo spremni za umrežavanje i stvaranje mreža, umrežavanje mreža, izgradnja novog kolaborativnog okruženja ili integracija postojećih ekosustava u šire entitete. Dalje, izgradnja i jačanje međusobnog povjerenja, kako horizontalno, tako i vertikalno. Dalje, polazište je da smo spremni za akceleriranje procesa digitalne transformacije. To je vrlo važna stvar da stignem na vrijeme. I isto tako spremnost da identificiramo mogućnost, odnosno izvore
pravovremenog financiranja prosperitetnih nacionalnih i regionalnih projekata. Koja su očekivanja? Pa mi očekujemo, odnosno vi, budući korisnici usluga DIH-a, trebate očekivati usluge za digitalnu transformaciju poduzeća i tijela javne uprave na temelju znanstveno-istraživačkih, odnosno znanstveno-tehnoloških istraživanja, znanja i iskustava svih članova konzorcija, čuli smo da nas je 7 tu, i čime ćemo doprinijeti onda jačanju našega gospodarstva, posebno proizvodnog. Što se tiče usluge, mi bismo željeli da te usluge imaju jedan efekt iskre, kao poticaj prema daljnjim poduzetničkim iskoracima. Ovdje su rečeni i neki novci, međutim to nisu veliki novci za značajnije iskorake. Mi vjerujemo da ćemo kroz EDIH-e stvoriti perspektive za snažnije investicijske pothvate. Dugoročno kad se gleda, očekujemo da će se uspostaviti snažnija suradnja između konzorcija i poduzeća i javnih institucija. Također očekujemo da će znanstveni kapital akumuliran u akademskoj, odnosno istraživačkoj zajednici, se brže i učinkovitije injektirati u gospodarstvo i društvenu zajednicu. Koje koristi možemo očekivati i koje su to neposredne koristi? Pa prvo ja bih rekao ovako, postupno unapređenje digitalne zrelosti, odnosno spremnosti poduzeća i institucija javne uprave. Naravno, te usluge mogu biti raznih razina složenosti kad govorimo o digitalnim uslugama. Dalje, vjerujemo da ćemo kroz provedbu projekta i nakon provedbe projekta 3 godine imati mjerljive rezultate napretka u smislu povećanja tehnološke i organizacijske zrelosti poduzeća koji su koristili naše usluge. I treće, stvaranje klime, povjerenja, odnosa i partnerstava. To je iznimno važno. I nastavak dugoročne suradnje između konzorcija i korisnika usluge. No, osim ovih neposrednih imamo i posredne koristi. To su izgradnja svijesti i spremnosti za investiranje u edukaciju poslovnika naših budućih korisnika, to jest hvatanje koraka sa novim tehnologijama, i to je iznimno važno da jednostavno ljudi postaju, kako sam već rekao, kreativni i inovativni. Isto tako investiranje u tehnološko-razvojnu infrastrukturu, to jest eksperimentiranje. Mi naprosto moramo eksperimentirati. A to je preduvjet da se znanstvena istraživanja u institutima, fakultetima pretoče u nove tehnologije koje će osnažiti poziciju nacionalnog gospodarstva. Umrežavanje, iznimno važno, ali u više dimenzija. Umrežavanje prema poduzećima i institucijama. Umrežavanje prema drugim hrvatskim EDIH-ovima. Dakle, čuli smo ovdje da imamo 4 hrvatska EDIH-a. Mi već imamo formalnu koordinaciju tih 4 EDIH-a. Dalje, umrežavanje prema srodnim EDIH-ovima i mrežama na razini Europske unije. Tu prije svega mislimo na Europsku poduzetničku mrežu i Startup Europe. Isto tako, umrežavanje s MIGOR-om i drugim tijelima nacionalne i regionalne razine. Ne želimo da imamo neke podjele mi, oni. Nema dihotomije, moramo biti skladni, harmonizirani. I u tom smislu, bar što se tiče MIGOR-a, mi smo zadovoljni na njihovoj fleksibilnosti, rješavamo zajednički mnoge probleme koji su iz domene administrativnog rada. Ja se nadam da će ta suradnja još biti bolja. Dalje, uključenje hrvatskih EDIH-ova u hrvatski gospodarski prostor. I izazovi i prilike. Osnovni i najveći izazov, kako ga ja procjenjujem, jest i bit će nedostatak kvalitetne radne snage svih razina stručnosti. Nacionalni demografski problem i odljev talenata. Neću to dalje elaborirati. Kako EDIH-ovi mogu tu pomoći, odnosno pripomoći? Kroz edukacijske usluge,
podizanje kvalitete radne snage. Drugo, kroz tehnološki napredak, čime će se stvoriti motivacija kod mladih ljudi da ostanu u Hrvatskoj, a poneki koji su otišli da se vrate. Dalje, stvaranje uvjeta za pokretanje, to je prilika, za pokretanje novih organizacijsko-poslovnih entiteta zasnovanih na deep tech tehnologijama, otvaranje dakle start-upova i spin-offova, i tu je, ja bih rekao, dobar primjer inkubator Nukleus, o kojem ćete moći nešto čuti na današnjim panelima. I na kraju još prilika, Erikovima se pruža prilika da nastave rad još 4 godine nakon uspješno provedenog 2-godišnjeg projekta. I za kraj, poruka, svi zajedno trebamo ulagati u vlastite sposobnosti i vještine za vlastiti regionalni i nacionalni razvoj. U tome nam smjernice može dati Evropska digitalna dekada za 2030. godinu, čiji je tu znak i prikazan, i dakle kompas te dekade. Evo, s moje strane toliko, hvala na pažnju.